Okljaju se sa svih strana, ček te partizana. Od mladosti, mladosti, stegni pušku na kosti. Mi koji se ovdje okupljamo već godinama ponosni na činjenicu da je mjesto Srb sačuvalo svoje heroje, ljude koji su sudjelovali u oslobađanju cijelog ovoga kraja. Uglavnom mladi ljudi, pretežno naši sugrađani, slobodno mogu reći naša braća, hrvatske nacionalnosti, boreći se za svoju Dalmaciju, boreći se za svoju Hrvatsku i boreći se za svoju širu domovinu, tadašnju Jugoslaviju. Kao što su ljudi ovdje, prije 79 godina, u Srbu, također, iz obrane golog života, krenuli prema nečemu što će ih objediniti u vrlo kratkom razdoblju, u razdoblju od svega nekoliko mjeseci, u silu koja će tokom 5 godina postati jedna od najsnažnijih, najmoćnijih vojski koja je već negdje 44. broji oko 300.000 naoružanih ljudi. U Domovinskom ratu hrvatski branitelji nisu krenuli u Domovinski rat da se bore za nezavisnu državu Hrvatsku, da se bore za fašističku tvorevinu koja je bila, nažalost, na ovim našim prostorima. Hrvatski branitelji krenuli su u Domovinski rat da obrane ono što su oslobodili partizani u Drugom svjetskom ratu, u Narodnooslobodilačkom ratu. Ono što su oni stvorili, što je poslije zacementirano i drugim zasjedanjem Avnoja i što je zacementirano Zavnohom u Topuskom, i da Hrvatska bude demokratska država koja će pripasti civiliziranom svijetu. Masovni se narodni ustanak podigao potaknut strašnim zločinima što su ih ustaše počinili nad stotinama ljudi ovoga kraja, i to uglavnom nad ženama, starcima i djecom. Organizatori ustanka bili su članovi komunističke partije. Marko Orešković i Gojko Polovina i Nikola Vidaković, Đoko Jovanić, Dušan Mileusnić i drugi. Oni će ostati u trajnom narodnom sjećanju kao heroji koji su ustali protiv apsolutnog zla koje je donio fašizam, i ostaće zauvijek u narodnom sjećanju, kao što ga se narod sjeća u pjesmi Druge, Marko hrvatskoga roda, ali i majka srpskoga naroda. Siguran sam da će demokratska Hrvatska imati snage da se odupre zatiranju antifašizma i pokušajima rehabilitacije NDH, i da će u tome biti uspješna. Baš kao što su uspješni bili i oni koji su prije 79 godina ovdje poveli borbu za slobodu. Drugari se drugovi, pobjedili smo ih jedno, pobjedit ćemo ih opet. Osloboditi narod svoj, spasit kuće oranice, osloboditi narod svoj, crne horde nas ne plaše, krv herojska u nam ri, mi ne damo zemlje naše, da je gaze fašisti. Mi ne pravimo razlike među žrtvama. Jednako nas boli smrt civila, usuvaji, osrecima, bubnju, kao i onih u Boričevcu i Brotinji. Ali pravimo jasnu razliku između dviju suprotstavljenih strana. Između narodno-oslobodilačke borbe i služenja okupatoru. Između partizana i ustaša. Između slobode i ropstva, između dobra i zla. Dakle, to nije bio nikakav četnički ustanak protiv Hrvatske države,
kao što to papagajski ponavljaju desničari i njihovi kvazi povjesničari. Ne, to je bio ustanak protiv strane okupacije i protiv terorističkog režima koji je došao na vlast voljom i milošću stranih okupatora. Jer nikad nije dovoljno puta ponavljano, ustaše su bili Hrvati, ali svi Hrvati nikad nisu bili ustaše, a neće ni biti svim desničarskim ofanzivama usprkos. Za fašizam u demokratskoj Hrvatskoj u 21. stoljeću nema mjesta. Ta politička strašila koja pokušavaju gubitnike iz Drugog svjetskog rata pretvoriti u pobjednike, to ide na dušu onima u hrvatskoj vladi koji nemaju snage se još odumprijeti. Imali smo izbore, riješili smo se nekih političkih strašila iz Hrvatskog sabora. Ja se nadam da smo toliko snažni da svojim djelovanjem vratimo naš povijesni put u budućnost, da vratimo na pravi smjer, jer i dokaz je i to da se ovdje nalazimo. Prema tome ja vjerujem u budućnost, vjerujem da smo na pravom putu. Dakle, ljudi koji su ovdje ostali, su ustali u obrani gologa života. Unatoč strahovitom iskustvu koje je ostajalo iza Luburićevih jedinica, a koji je od 1.7. do 3.7. u selima kao što su Gornja i Donja Suvaja, Osredak, Bubanj, Nebljusi, Boričevac, ostavili stotine ubijenih po prvi puta žena i djece. Prvi put potpuno istrebljenje. Ali vrlo brzo su primili ideju koja ih je odmakla od borbe za goli život i koja ih je pretvorila u borce za slobodu, jednakost i bratstvo. Ovi ustanici, zajedno sa onima s druge strane Une, stvorili su prvi oslobođeni teritorij ne samo unutar NDH, nego jedan od prvih slobodnih teritorija u okupiranoj Europi. I držali su ga slobodnim do kraja. I širili tu slobodu odavde na sve druge krajeve u Hrvatskoj. Ovdje danas ću reći da iznimno žalimo što je početkom 90-ih antifašizam bačen pod noge, skrajnut od onih koji su preuzeli vođenje nacionalnih pokreta na prostoru bivše Jugoslavije i što su posljedice toga strašne, a nisu morale biti. Ne samo da nisu morale ili trebale biti, nego nisu ni smjele biti. Jer nakon toga smo svi splatili tešku cijenu. I kad se okupljamo danas, želimo da ta cijena bude manja. Kad se okupljamo ovih godina, želimo da se otkloni to nasljeđe koje je uzrokovano upravo time. Pokušajem da se odustaje od antifašizma.